Izvolite. Evo, gospodin Karamarić, možete li prokomentirati na Facebooku je vaš tajnik, odnosno gospodin Brkić, objavio tekst o gospođi Markić, pa čisto komentari. Nisam pratio to. A slušajte, to ovaj, u žaru političke borbe, sigurno ljudi ovaj, pomalo i na neki način komuniciraju na Facebookom. Ja ovaj, osobno nije moj medij, definitivno, ali nisam čitao o čemu riječ. Sigurno, ovaj, možda ste vi upućeni. Pa, u principu, na prošlom, odnosno referendumu za ujma obitelji ste zdušno bili uz njih, sad ispada da nije baš tako. Vrlo jednostavno, ako spominjemo taj referendum i skupljanje potpisa za taj referendum, to je dosta kontroverzno, znate. Onaj prvi referendum je bio svjetonazorskog karaktera, apsolutno smo podržavali, jer mi sa gospodom u inicijativi za obitelj pripadamo istom, rekao bih, ideološkom tkivu, potpuno istom. Da. Međutim, ovo je sad iskorak u politiku, da ne kažem u politikanstvo. Na jedan vrlo nezgrapan način, dakle, promjenom članka 73, ako se ne varam, sve se to zamaskiralo sa jednom estradnom formulom i parolom o slobodi, o demokraciji kroz preferencijalno glaso. Moram reći da mi nismo protiv preferencijalnog glasa, nikad ni bili. Pa mi smo ga promovirali. Morate znati da su hrvatski glasači već dva puta preferencijalno glasovali na europskim izborima. Ne znam čemu je problem. Međutim, taj paket koji je ponuđen kroz tu izmjenu članka 73 je doista, neću reći stravičan, smiješan i tako dalje, on je jedna podvala. I doista definitivno fasciniran sam tom razinom manipulacije s onim što se nudi u tom paketu izmjena. A ne nudi se ono zbog čega mi ne podržavamo taj referendum. Dakle, promjenom članka 73 možda bi mi čak i podržali, ali s obzirom da se ne mijenja članak 45, koji i dalje obespravljuje Hrvate izvan domovine u biračkom postupku, mi ne možemo na to pristati. Definitivno ne možemo na to pristati. Prema tome, ako je došlo i do nekakve, do dijaloga u tom smislu, apsolutno podržavam ovaj stav, dakle, koji sam sad iznio, to je stav svih, rekao bih, domoljubnih snaga. Zašto dopuštamo da naši Hrvati, na primjer, u Bosni i Hercegovini, budu obespravljeni u Bosni i Hercegovini, na način da imaju fiksnu kvotu od 3 saborska zastupnika, a isto tako da su obespravljeni i u Hrvatskoj. Jer 400.000 Hrvata u BiH može izabrati 3 zastupnika, a 400.000 građana u RH može izabrati 14 saborskih zastupnika. Da li je to pravedno? Da li su naši Hrvati u Bosni i Hercegovini izvan domovine manje vrijedni od Hrvata ili bilo kojeg građanina u Republici Hrvatskoj? To je isključivi razlog. Ja ne znam zašto se manipulira samo sa preferencijalnim glasom. Pa mi smo isto za to. Pa to nama nije problem. A koja je to tehnika, nova tehnika koju će uvesti gospođa Markić, a da to preferencijalno glasanje bude idealno i pravedno i pravično i da ne bude stranačko? Pa stranka uvijek formulira svoju listu. Ko će biti prvi ili 14? Svi su stranački. Kako će ona formulirati svoju listu danas, sutra? Osim što želi da u Sabor uđe 25-30 stranaka. Prema tome, mi smo tu vrlo, vrlo jasni. Šta mislite, kako će, ako ima dovoljno bora i potpisa, kako će završiti taj referendum, što će građani odlučiti? Ma gledajte, očito, i ako se sakupe ti potpisi, ponavljam, ako se sakupe, jer je vrlo čudna ta dinamika skupljanja potpisa, ali ne bih ulazio u tome, ni prejudicira ništa. Ako se skupi, očito će trebati hrvatska javnost objasniti u čemu je poanta, u čemu je akcenat i na čemu je akcenat kod prijedloga te izmjene koje oni nude. Oni nude de facto sebe. Prema tome, ja predlažem, osnujte stranku, borite se stranačkim političkim metodama, pobjeđujte, ništa drugo. Rekao je Marko, evo ga, pojedini saborski zastupnici sami žele pogurati dakle, izmjene zakona, dakle još i tu je i GONG, hoćete li se i njima priključiti? Dakle, mi imamo spremljeno i uskoro ćemo objaviti naš prijedlog izmjene zakona, izbornog zakona. On je sveobuhvatan. Mi naravno možemo unutra ugraditi preferencijalno glasanje, pa to je zadnji problem, pa to nas ne zabrinja. U svakom slučaju, kada god bude zakon, mi ćemo i dalje pobjeđivati, kao što smo ove zadnje 2,5-3 godine to radili. Međutim, mi ćemo izmijeniti ovaj članak 45 koji se tiče naših Hrvata izvan domovine. Kada smo već kod raznih referenduma, što je sa davanjem autoceste u koncesiju, možete li to komentirati? Hoćete li ga možda i potpisati? Nismo za to, nismo za davanje autoceste u koncesiju, mi smo da se autokoncesija da na neizgrađeno.
pogotovo u svjetlu onog što slijedi, dakle Jadransko-Jonska autocesta i ruta 2030-2050. Uliva povjerenje u to da će naše autoceste biti više iskorištene i da će se isplatiti. Dakle, ne isplati se dati nešto u koncesiju 40-50 godina, uzeti 3 milijarde eura ili koliko već i potrošiti za nekoliko mjeseci kako to vješto radi ova vlada. Prema tome, nemojmo gubiti naše nacionalno bogatstvo, rekao bih, hajmo ga kapitalizirati na bolji način. Hajmo razmišljati dugoročno. Ova vlada očito nije svjesna što radi i nisu u stanju razmišljati dugoročno. Idu na kratkoročne efekte, brze efekte. Došli ste u Sisak, vjerojatno ste pratili svoje informacije što se tiče dakle, oko pitanja same Sisačke rafinerije. Ovoga danas je izišao još jedan dokument koji potvrđuje da Sisačka rafinerija može poslovati dakle, profitabilno, da može biti u pozitivi. Evo ga, vaše mišljenje i kratak komentar. A gledajte, opet ova vlada, moram kritizirati naravno, jer je doista neuspješna nikakva, unazadila je Hrvatsku 3 godine. Mi smo u jednom vakumu 3,5 godine od kad su oni na vlasti. Nije znala komunicirati sa mađarskim partnerima. Ono što je bitno i od njih tražimo da zaštite interese i Republike Hrvatske, ali i interese konkretnih ljudi u Sisku koji bi trebali izgubiti radna mjesta zahvaljujući njihovom šlamperaju. Jel? Prema tome, nama je sad prioritet 800 radnih mjesta u Sisku. To je kao da u Zagrebu se izgubi 20.000 radnih mjesta. I to naprosto nije dobro. Kao da nemamo previše već nezaposlenih ljudi. Kako komentirate situaciju u Županiji obzirom na prijevremene izbore nakon više, ma za to malo manje više od godinu dana? Pa gledajte, došlo je do prijevremenih izbora zato jer su svi oni sindromi kojima obiluje SDP i njihovi koalicijski partneri dakle došli do izražaja i isplivali na površinu upravo i između ostalog i u ovoj županiji, ali na jedan drastičan način. Dakle, kriminal, nepotizam, korupcija i tako dalje, sve se to tu sklupšalo, rekao bih, u nekim likovima, članovima SDP-a. Ja? Sve ono što gospodin Milanović govori da su različiti od nas, da su drugačiji, da, jesu. Mi smo imali takvi slučajeva, ali smo svjesni da se to događalo i procesuirani su i rekli smo to je to. A oni, nakon svega što se događa sa mnogim njihovim članovima, pogledajte koji ministar nije u sukobu interesa, na primjer. Nećemo govoriti o gospođi Metzger, ja? To je tako eklatantan primjer svega onog negativnog. Ja? Oni i dalje govore, Milanović dalje govore, ali gledajte, mi smo drugačiji. Jeste drugačiji, ne znate priznati, ne vidite, a skloni su svemu i svačima. Prema tome, ono što je tu opet meni zabrinjavajuće, naš protukandidat, odnosno gospodina Žinića, dakle, predlaže kandidate za podžupane ove koji su bili sa gospođom Metzom. Dakle, to je neki kontinuitet, jel? To je to kontinuitet, jer ništa drugo SDP ne može ni pomoći, znate, jel? Vidjet ćete, vrijeme pokazuje ono što stalno govori. Gospodine Karamarko, kakav će biti stav vaše vlade, nove vlade, glede lokalne samouprave? Vi ste rekli u intervju Večernjaku da ste protiv ukidanja županija. Gospodin Kosor je rekao da je za ukidanje županija, on je vaš saveznik. Kad ste već kod Kosora, da li ste mu obećali ministarsko mjesto? Ne, nismo. I danas smo o tome i razgovarali. Nismo obećali, gledajte, isključivi kriterij će biti stručnost, profesionalnost i domoljublje. Ko će biti iz koje stranke, vidjet ćemo, možda će neki ljudi biti iz niti jedne stranke, ako su stručni, prema tome otpada bilo kakva, rekao bih, kalkulacija u tom smjeru. To ne dolazi u obzir. Ovo prvo vaše pitanje, prosto lokalna samouprava, vi ste rekli, nema ukidanja županije, on veli 5 županija. Dobro, gledajte, mi smo koalicija sa više partnera i tako dalje, ne moramo svi isto misliti, jel? I zašto bi isto mislili? Međutim, mi ne možemo dopustiti da se ukinu županije. Mi ćemo ih racionalizirati. Mi ćemo ih učiniti učinkovitim, mi ćemo ih učiniti protočnim u njihovom radu. Ali gledajte, organizacija Hrvatske u 5 ili 6 nekakvih povijesnih regija je za nas vrlo opasna. Mi to naprosto ne želimo, jer su to nekakve diferentne, rekao bih, sile diferencijacije unutar takve jedne strukture. To nećemo. Nije bez veze dr. Tuđman smislio 20 županija. Nije smislio županijski sustav bez veze. On ima svoj razlog, a ono u čemu je poanta, moramo ih učiniti doista efikasnije. Ništa drugo i racionalno.